Lijepa je vijest da je počelo cijepljenje protiv COVID-19 u Hrvatskoj. Osobno ću se ja cijepiti i pozivam sve Labinjane i Labinjanke da se cijepe, da mislimo o drugima, da mislimo o zdravstvenim djelatnicima, da mislimo o našim najstarijima i na taj način napravimo sve da se čim prije vratimo u staro normalno.